ovog trenutka stigao je i nama uvijek drag gost. Gospodin Irfan Ljubijankić, predsjednik predsjedništva i Skupštine okruga. Da čujemo vašu čestitku za novogodišnju noć. S tim da bi ja zamolio gospodina predsjednika da prije čestitanja, prije poruke našim sugrađanima, odnosno stanovnicima regije, u minutu, koliko može da stane, krok jedan ove godine koja je na iznosu, evo vidiš, 2-3 sata. Počeo je jedan rat kojeg mi nismo željeli i sve smo učinili da za njega ne dođe, a sad kad je tu učinit ćemo sve da pobjedimo u tom ratu. To je čuveno načelo ove rečenice koju ja sada ponavljam jer je primjerena ovom trenutku. Stvorili smo armiju, gotovo iz ničega, sa slomljenom ekonomijom, bez infrastrukture, bez kadra koji je mogao od početka pratiti sve intencije i potrebe borbe, bez namjenske proizvodnje, i to je jedan od najvećih uspjeha koji smo postigli. Naravno, uz ona je da smo sačuvali Bihać da četnička čizma u njega ne dođe. Oduzeli smo četnicima nadu da će ikada ući u Bihać. I to je jedno od dostignuća ove godine. Jedna od bolnih strana ove godine je to da smo izgubili mnoge naše heroje. Slava i rahmet tim našim herojima. Oni su najsvjetliji primjer u povijesti našeg naroda, kako se brani naša domovina i sve ono što u krilo te riječi, u toplo krilo te riječi može stati. To je vjera, običaj, tradicija i sve ono što krasi bosanski narod. Ja građanima poručujem da u novoj godini učinimo sve da našu armiju još više osnažimo. Našu mladu armiju moramo učiniti onim faktorom koji će biti presudan činioc u daljoj borbi i u daljem oslobođenju Bosne i Hercegovine. Svima nam je jedan jedini sveti cilj, to je suverena slobodna republika Bosne i Hercegovine. Poštovani građani okruga Bihać, želim vam u novoj godini prije svega slobodu. Želim vam puno strpljenja i istrajavanja u naporu da taj veliki i uzvišeni cilj postignemo. To neće biti lako, ali je cilj tako častan i uzvišen da zavrijeđuje žrtvovanje. U tom smislu smo dužni svi da damo sve od sebe, da ako Bog da, s Božjom pomoći, u narednu godinu uđemo vrstom željom da pobjedimo i sa jednim čvrstim uvjerenjem da smo u pravu, da je naša pobjeda jedini mogući ishod ovog rata. Čestitam vam novu godinu u slobodnoj, ako Bog da, Bosni i Hercegovini 93. godine. Hvala vam. Gospodine predsjedniče, uz zahvalnost što ste bili još jedan put dragi nam gost u studiju televizije Bihać, složit ćete se da i ovo je istorija za Bihać i za okrug, da prvi put Bihać i televizija Bihać prave jedan skroman novogodišnji program. Normalno u ratnom je vremenu, sve to još uvijek teška improvizacija, ali to je istorija. Svakako, ja sam propustio da navedem neka dostignuća prošle godine. Iz nekih konspirativnih razloga ja i ne mogu navesti sva dostignuća, neka će četnici misle koja su to dostignuća. Ali jedno od vrhunskih dostignuća ovog društva našeg je svakako osnivanje televizije Bihać. Mi ćemo njenu čujnost povećati na 150 km, tako da će gospode u Banja Luci imati prilike da vide šta se ovdje dešava, da se ovdje radi jedna građanska država, da ovdje Srbi ne stradavaju, da niti jedan jedini Srbin ovdje nije ubijen, niti protjeran, a kamoli one grdne laži koje oni onama pričaju na svome programu. Već se razlikuje ko prati program televizije Banja Luka i program televizije Bihać. Velike su razlike u koncepciji, velike su razlike u iskrenosti, velike su razlike u porukama. To i onaj tamo narod osjeti i zna. I ova televizija će biti isto tako jedan od ključnih faktora naše pobjede. Ja vam čestitam još jednom i želim i vama ovdje puno uspjeha u radu. Hvala vam puno, a uz ova lijepa čestitanja ide i lijepa pjesma.